Dobar vam večer, počinje Dnevnik N1 televizije. Ja sam Marko Peružić, ovo je Vijest dana. Premijer Orešković otkrio, neće se prodati sve tvrtke s popisa. U prodaju idu udjeli u Končaru, Sunčanom Hvaru i Croatia osiguranju. Kad je riječ o INI, najavio je pregovore s MOL-om i prije odluka dviju međunarodnih arbitraža. Da ću se ja tu direktno kao premijer uključiti, ja se naravno kao evo, bivši direktor financija, imam tu dovoljno iskustva u biznisu i da ću tu ovaj slučaj moći to iskoristiti i tu se vrlo duboko angažirati u cijelu ovaj... pregovarino okolo INE. A evo što još donosimo u Dnevniku. Nakon 4 godine suđenja, ratni pomoćnik ministra unutarnjih poslova Tomislav Merčep nepravomoćno proglašen krivim za ratni zločin nad srpskim civilima 91. Kolinda Grabar-Kitarović je službeno predala vilu u Visokoj ulici Dudiju. Na današnjoj sjednici vlade donesena odluka da se raskošna rezidencija vrati u protokolarne svrhe. Nakon maratonske rasprave, brazilski senat opozvao je dosadašnju predsjednicu Dilmu Rousseff. Vlast će prepustiti potpredsjedniku Michelu Temeru. Napokon smo saznali koje tvrtke spadaju pod takozvano obiteljsko srebro koje vlada misli rasprodati. Postalo je jasno koje tvrtke idu u prodaju i koliko se misli od te prodaje zaraditi. Detalje nam donosi Nikolina Zavišić koja prati temu rasprodaje državne imovine. Nikolina, premijer je prije današnje sjednice vlade održao konferenciju za novinare. Što smo tamo mogli čuti? Što prodajemo? Pa ova konferencija za medije, izvanredna konferencija za medije premijera Tihomira Oreškovića prije same sjednice vlade je zapravo pokušaj popravljanja političke štete od odluke koja je donesena na jučerašnjoj telefonskoj sjednici vlade. Naime, vlada jučer doslovno ispod stola donijela odluku da se 8 tvrtki, 8 trgovačkih društava skine s popisa takozvanih tvrtki od strateškog, odnosno posebnog interesa. Međutim, tvrtkama nalaze se i neke koje su vrlo zanimljive poput Croatia Airlinesa, Croatia osiguranja, Končara, Marina, Podravke. Premijer Tihomir Orešković odmah je na početku svoje konferencije za medije rekao je da je njegov cilj da svima bude dobro i da će svima biti dobro, da je ovo win-win situacija, da je njegov cilj zapravo da se prodajom određenih tvrtki koje su jučer skinute s tog, da tako kažem, zaštićenog popisa, zapravo namakne 200 milijuna eura i za taj bi se iznos zapravo smanjio hrvatski javni dug. To bi poslalo poruku kreditnim agencijama da smanje da povećaju zapravo hrvatski rejting i na taj način da se smanje kamate na dugovanja. Neće svih 8 tvrtki koje su jučer skinute s tog zaštićenog popisa ići odmah na bubanj. Među onima koje su se najviše kritizirale, odnosno Podravka i Jaci, za njih je danas rečeno da one sigurno ne idu, barem možemo biti sigurni u ovom prvom krugu. Za njih je zapravo rečeno da su one skinute s popisa s obrazloženjem samo da se ubrzaju određeni procesi. Može se pretpostaviti da se po tim misli ako u budućnosti bude potreba za prodajom tih tvrtki, da će onda ti procesi nekakve prodaje biti znatno olakšani. Ono što je premijer Tihomir Orešković nekoliko puta ponovio, da je INA za njega kompanija od strateškog interesa i da će se formirati određeni pregovarački tim, da će se on u sve to puno angažiranije uključiti i da će i krenuti u pregovore s MOL-om, ne čekajući odluke arbitražnog suda, što je cilj tih pregovora nije otkrio, ali se pohvalio da ima iskustva kao financijaš, pa poslušajte kao premijer financijaš kako je izračunao koliko planira uprihoditi od prodaje tvrtke i koje tvrtke idu na bubanj. Nećemo prodati sve što ste bili na taj list. Promijenili smo i stavili smo nekoliko firme na taj list, tako da možemo nekakve procese ubrzati. Okay? A glavna poruka je, tu ću spomenuti par firme koje ćemo naći ovi 200 miliona, na listi ćete biti, danas smo to je u Dudi smo pokrenuli, Končar će biti nekih 25%, ćemo gledati da ćemo prodati Sunčani Hvar, to je nekakvi 17, ja bih rekao, miliona eura, Končar, neću to opet, je tu nekakve opet je na burzi, nekih 46 miliona eura. Imamo isto tako Utelstat, to je jedan satelit koji smo dobili natrag, to ćemo prodati, to je 30 miliona eura i na kraju to ćemo pokrenuti drugi tjedan Croatia osiguranje koje svi znate da tu država drži, mislim, nekakvi 30%,
što nama je rekao nije u interesu, ja bi rađe iskoristio taj novac da može opet isplatiti dug i opet, to što sam već komentirao, pojačiti naš kreditni rating. To je tu negde 200 milijuna eura koje sam spomenuo. Dakle, mi ćemo morati utvrditi neke druge parametre još prije nego što te dionice stavimo na burzu. Ne bi, normalno da ne želimo, kolokvijalno rečeno, letiti golom u jagode. Ne želimo nikako da javnost stekne dojam da se nešto rasprodaje, ne daj Bože da se poklanja. Dakle, mi smo duboko svjesni vrijednosti tih trgovačkih društava čije udjele smo stavili na tržište i želimo da iz toga izvučemo najbolju i najveću moguću dobit. Nikolina, čuli smo Končar, Croatia osiguranje, Sunčani Hvar. Međutim, što se događa s Podravkom koja se često spominjala kao tvrtka koja bi mogla u prodaju? Da, slučaj Podravke je vrlo zanimljiv zbog toga što na jučerašnjoj telefonskoj sjednici vlade svi su ministri, to znači i Mostovi, digli ruku, da tako kažem, da se Podravska skine tog zaštićenog popisa tvrtki od posebnog interesa. S druge strane, neki zastupnici Mosta su odmah nakon te telefonske sjednice jasno iskazali svoje mišljenje da kad ta odluka dođe u Sabor, da je ne namjeravaju podržati. Prije svega mislim na Ivana Kovačića i Mira Bulja. Još prije jučerašnje telefonske sjednice HSS je otvoreno poručio vladi da se protivi prodaji Podravke. HSS je također dio vladajuće koalicije. Premijer Tihomir Orešković se danas izričito dotakao Podravke, poručio da Podravka nije u igri, ali odmah nakon toga je dodao da su mirovinski fondovi zainteresirani, pa se to može protumačiti ako će Podravka i ići u prodaju, da će na neki način se to obrazložiti da ostaje u hrvatskim rukama. Vodilo se računa da se stave tvrtke za koje ima interesa, za koje su zainteresirani i mirovinski fondovi iz Republike Hrvatske. Dakle, to znate da je vaš i naš novac u tim fondovima i s njima je pregovarao i ministar Marić. I evo, mislim da je na tragu i tih analiza koje je radilo Ministarstvo financija i vlada, da se donijela odluka o tih 8 tvrtki da se skine. Dakle, neke su već i bile u postupku. Znate da se oko Petrokemije vode određeni pregovori, razgovori. Tako je, to je nastavak jedne kontinuirane politike, ali moram i napomenuti da je to dio strategije za 2016. godinu, da se poduzeća od posebnog državnog interesa, dakle ne strateška, pokušaju u ovoj godini privatizirati. Nikolina, prodaja udjela u državnim tvrtkama očekivano izazvala burne reakcije među političarima, sindikatima, poslodavcima. Što smo mogli od njih čuti? Zapravo danas se najviše govorilo od svih tih tvrtki koje su skinute sa popisa tvrtki od posebnog interesa, o ACI Marinama. To je zaista vrlo, vrlo zanimljiv slučaj. Čak se i Milanovićeva vlada bavila s tim za vrijeme svog mandata. Oni su htjeli prodati jedan udio u ACI Marinama, ali su zaključili da je to vrlo komplicirano zbog toga što područja na kojima su te ACI Marine nisu imovinsko-pravno regulirani, to jest nisu riješeni vlasnički odnosi. Ne zna se zbog čega vlada sada je, da tako kažem, navalila i naglo skinula ACI Marine s tog zaštićenog popisa. Pretpostavlja se ono što je dospjelo u medije, da su Turci zainteresirani i zapravo da je pravi razlog posjeta turskog predsjednika Erdoana Hrvatskoj upravo ta želja Ankare da preuzme ACI Marine. Protiv prodaje ACI Marina bilo kome su također neke članice vladajuće koalicije. HSP Ante Starčević je danas, iz te stranke su danas dali vrlo oštru izjavu. Oni su rekli da nijedan zastupnik koji dolazi sa juga neće dići ruku za prodaju ACI Marina, a barem ne dva zastupnika HSP-a Ante Starčević. Također, vrlo burno je reagirao i Zoran Milanović koji je tim povodom sazvao konferenciju za medije, pa poslušajte izjave. A intencija ove odluke je da se odgovornost spusti na CERP i da tamo činovnici praktički vode postupak. Pa recimo, hipotetski i za tvrtku kao što je ACI, dakle Marine, Adriatic klub, naš poznat je, dakle, ako to nije strateška tvrtka, onda ne znam šta je. To je itekako strateška tvrtka jer ona kreira ponudu, kreira proizvod i jako je velika razlika jer tamo Hrvatska država i vlada imaju
vidljiv ili većinski udio, trenutno imaju praktički čitav, ili su manjinski partner, a time upravlja recimo netko iz delegacije iz Ankare koja je došla prije dva tjedna u Zagreb. Jasno je da je to sve skupa rađeno, očito da se krene u rasprodaju i to pod svaku cijenu. Ali kad je riječ o narodnoj imovini, onda bi u prvom redu trebalo krenuti od građana, od naroda, pokrenuti jednu široku javnu raspravu oko toga. Otvoriti raspravu u Hrvatskome saboru, a nakon toga se ozbiljno sjesti. Ovako je jasno da se ni oko čega ova vlast ne može dogovoriti, ali ako treba klepiti po radnicima, ako treba klepiti po narodu, tu se dogovara vrlo lako, čak i telefonom oko toga što će to vrijediti. Mi smo samo vidjeli spisak tvrtki i odmah nakon toga komentare da ide i ne ide. Prema tome mi još uvijek ne znamo da li je to stvarno spisak koji će ići u privatizaciju. Ono što bi ja rekla i što mi je žao, da puno prije nisu određeni jasni kriteriji što je strateško od interesa Republike Hrvatske, da se postignuo konsenzus, da se zna da se u te tvrtke ne dira i da bilo koja vlada dođe, da znamo da je to od strateškog interesa. I mislim da je konačno vrijeme da utvrdimo što je strateški interes, da postignemo konsenzus, a onda ono što nije, neka se i prodaje. Također, po zakonu o upravljanju državnom imovinom, vlada treba donijeti plan upravljanja državnom imovinom za 2016. godinu. Ona taj plan još uvijek nije donijela, pa neki kažu da je čak ova odluka s kojim su određene tvrtke skinute sa popisa od strateškog, odnosno posebnog interesa i zapravo bačene na bubanj, protuzakonita. Ono što zapravo svi politički i javni faktori traže od vlade, kao što ste čuli, da se provede jedna javna rasprava, da se provede rasprava u Saboru, da se jasno odredi što je strateško, što nije i da se tek onda krene u privatizaciju kako nam se ne bi ponovilo iskustvo iz 90-ih. Marko? O prodaju onoga što se kolokvijalno naziva obiteljskim srebrom izvijestila je Nikolina Zavišić. I kao da sve prepirke do kojih je došlo među vladajućima nisu dovoljne, danas se još jedna tema nanovo vratila u fokus, a to je potreba za arbitražom kad je INA u pitanju. Ministar poduzetništva i obrta Darko Horvat, kao i prvi potpredsjednik vlade Tomislav Karamarko, inzistiraju na tome da se arbitraža prekine, a premijer, koji je danas još jednom izrazio podršku Karamarku, ne samo da inzistira na nastavku arbitraže, već i najavljuje svoj veći angažman. Poslušajmo izjave. Ja vam cijelo vrijeme govorim da u ovom trenutku niko ne inzistira na obustavi arbitražnih postupaka. Ja smatram i tvrdim da do arbitraža nije trebalo i doći, ali u onom trenutku ako nam se dogodi situacija da izgubimo arbitražne postupke, ja pitam one koji su arbitražu pokrenuli gdje su rezervirali sredstva s kojima ćemo te arbitražne postupke platiti. Dosad sam se zalagao za povlačenje iz arbitražnih postupaka i to obostrano, i Republike Hrvatske, ali i mađarske strane. Na taj sam način htio prekinuti promašenu politiku prošle neuspješne vlade i još neuspješnijeg premijera koji je svojom politikom Hrvatsku posvađao sa svima i doveo nas na rub međunarodne izolacije. U slučaju nepovoljnog ishoda arbitražnih postupaka, Hrvatskoj prijeti šteta koja se broji u milijardama kuna. Pritom nije zanemariv podatak kako svake godine skupo plaćamo i odvjetničko društvo koje zastupa Republiku Hrvatsku u ovim postupcima. Arbitraž ide u toku, to neće stati, a ja mislim da bi bilo pametno da sedmo dole i da počnemo razgovarati. A na kraju mislim da je bitno da uvijek ćemo razgovarati i pregovarati ono što je najveći interes Republike Hrvatske. A u studiju pozdravljam bivšeg ministra gospodarstva Goranka Fižulića. Dobra vam večer. Dobro večer. Prilično neobična situacija. Imamo prvog potpredsjednika vlade i jednog ministra u toj vladi koji su za to da se arbitraža prekine i imamo premijera koji ne samo da je za nastavak, već najavljuje svoj puno veći angažman u tome. Svaki od njih je u nečemu pogriješio. Znači, prvo, ministar Horvat tvrdi da smo mi počeli arbitraž. To nije istina. On u Washingtonu je počeo MOL da bi nadoknadio navodne gubitke koje je ostvario u plinskom biznisu. Onu koja se vodi pred Ujedinjenim narodima, odnosno Agencijom Ujedinjenih naroda, je počela Republika Hrvatska zbog toga da bi vratila svoje upravljačka prava. O kojoj onda arbitraži ovi ljudi govore? Nije jasno. Vjerojatno kad govore o milijardskim gubicima, misle na onu prvu, ali je nju upravo inicirao MOL. Znači, imamo prvo apsurd da Hrvatska država daruje MOL-u plin i naftu, a onda nas MOL tuži da ostvaruje gubitke na tako darovanom plinu.
Znači, da je MOL plaćao koncesije za plin i naftu u proteklih 13 godina, onako kako to se plaća u svim drugim državama, od Saudijske Arabije do Amerike, od Rusije do Venezuele, onda bi nam platio negdje oko 1.800.000.000 dolara umjesto 180 miliona dolara koliko je platio. Znači, kada arbitraže jednog dana i završe, premijer nije u pravu, kaže ajmo pregovarati. Pa ne možemo pregovarati dok arbitraža traje. Znači, arbitraže moraju završiti, ali arbitraže su tek prvi korak u stvaranju početne pozicije za pregovore između Republike Hrvatske i MOL-a. Ali da li, je li Tomislav Karamarko možda u pravu kada kaže da mi jednostavno na te arbitraže iz godine u godinu trošimo previše novca i da bi zapravo mogli sjesti razgovarati upravo ovo što premijer govori ako se te arbitraže prekinu na neki način? Ali kako ćete kad imamo dve potpuno suprotne pozicije na koji način Mađari, na koji način Republika Hrvatska vide INA? Za Mađare je INA podružnica MOL-a, što u principu danas i je. Znači 15% ukupnog biznisa MOL-a je danas INA. Za Republiku Hrvatsku INA treba biti vertikalno integrirana kompanija koja je od strateškog značenja za Republiku Hrvatsku. Čak i odlukom ove vlade je ostavljena na prvo mjesto među strateškim kompanijama. Znači, te dve pozicije su nepomirljive i dok se arbitraža ne završi, mi ne možemo znati kojim putem i kako dalje. Znači, MOL upravlja INOM kao da ima većinski paket, a nema. Ali činjenica je da hrvatski građani slušaju vrlo figure koje su na najvišim mjestima izvršne vlasti i govore potpuno suprotne stvari. Ako bismo maksimalno išli pojednostaviti, što je za Hrvatsku u većem interesu? Za Hrvatsku je u interesu da arbitraže završe, bez obzira kako će one završiti, da se zakonom o rudarstvu, zakonom o eksploataciji ugljikovodika promijene koncesijske naknade koje MOL plaća, da INA postane kompanija koja se vodi na normalni način, a ne kao danas, kao seljačka radna zadruga. Da li će ona biti vertikalno integrirana ili će biti uklopljena u MOL, nažalost o tome je danas teško dati konačni sud. Naravno da je javnost iznimno senzibilizirana na budućnost INA-e, senzibilizirana na budućnost njenih rafinerija, one u Sisku i one u Rijeci, ali treba prihvatiti i tržišne realnosti. To znači INA onako kako smo poznavali 80. i 90. godina prošlog stoljeća više nažalost ne postoji. Ne postoji zbog velikih promašaja hrvatske politike. INA je samo metafora užasno neuspješne tranzicije Hrvatske i socijalizma u nekakvu vrstu tržišnog kapitalizma kakvu imamo danas. Znači, ona je jednostavno pokazala koliko smo neuspješni bili u toj tranziciji. Šta će biti sa INA-om sutra? Najbolje bi bilo kad bi ona mogla biti vertikalno integrirana kompanija i samostalno nastupati na tržištu. INA i MOL su u 96. bile po veličini približno jednake kompanije. Znači, u nekom drugom razvoju situacije možda je INA mogla kupiti MOL-a, ne MOL INA. Vratimo se još samo kratko na ove dvije arbitraže koje ste rekli. Znači, potpuno je nejasno na što misle ljudi, što misli Karamarko, na što misli Horvat, na što misli Orešković. Pojasnite nam još malo tu razliku između te dvije arbitraže. Osim što je ovu u plinskom biznisu pokrenuo MOL, a ovu drugu hrvatska vlada, koje su još ključne razlike za Hrvatsku? Pa ne, to ste sami rekli. Znači, ključna razlika je zato što normalno INA, znači ona koja se vodi u Washingtonu, koja je pokrenuo MOL, znači on očekuje da mu Hrvatska država plati XY milijardi kuna kao nadoknadu za gubitke u plinskom biznisu zbog nesretno sklopljenog ugovora, mislim, 2008. Ali te godine je sklopljen, nažalost, i ugovor koji nikada do sada nije prezentiran javnosti, kojim je limitirano povećanje koncesijskih naknada za iskorištenje tog plina sve skupa sve do 2015. A nakon toga može rasti samo po stopi od 1% godišnje. I zato je za prošlu godinu obračunata koncesijska naknada od svega 10% na iznos vrijednosti eksploatiranih ugljikovodika, što je daleko najniža naknada bilo gdje u svijetu. Znači, da bi se riješio problem plinskog biznisa, treba se staviti koncesija na stol. A meni nije jasno šta se događa na arbitraži i da li je hrvatska vlada prijašnja ili ova stavila na stol i koncesijske naknade koje bi MOL trebao platiti unatrag i na taj način zapravo priznati da je dobio na dar plin i naftu protekli 13 godina. Koje su šanse da javnost dobije na uvid te koncesijske ugovore?
poučeni do sadašnjim iskustvom, znači ovo što vam ja govorim, to sve možete dobiti u nekim neformalnim razgovorima, ali jednostavno sve je skupa obavijeno velom tajne koje je po prilici toliko veo i debeo koliko je i milijarde eura, odnosno dolara koje su u igri. Ne? I kako, za kraj da vas samo pitam, stojimo u jednoj kako u drugoj arbitraži? Pa ja nisam, znači, pravni stručnjak i teško mi je kazati, osim toga čak i ne raspolažem sa podacima osim onim koji su dostupni javnosti. Ali osobno vjerujem da bi ovu drugu koja se vodi oko upravljačkih prava sigurno trebali dobiti, ali onu prvu oko plinskog biznisa, ona se nažalost bazira na jednom nesretnom ugovoru koji je potpisala Vlada Republike Hrvatske i nisam siguran da ćemo ga dobiti. Ali opet ponavljam, država može diktirati MOL-u uvjete poslovanja i može sigurno natjerati MOL da plati ono što zapravo MOL očekuje da mi platimo njemu. Kratko samo, može li na bilo koji način takozvana afera konzultantica naštetiti arbitraži? Pa ja smatram da je jako teško potpredsjedniku vlade gospodinu Karamarku zadržati tu poziciju i poziciju predsjednika stranke i samog sebe isključiti iz zapravo najvažnijeg pitanja hrvatske politike, ne samo danas, nego narednih 12 mjeseci ili 2 godine, i kazati mi o tome ne odlučujemo. To jednostavno nije moguće. Na njemu, nažalost, postoji teret tog nesretnog ugovora koje je imala njegova supruga sa konzultantom i lobistom MOL-a. Problem je u tome što Hrvatska nema regulirano djelatnost lobiranja. Znači, da ima, sigurno ne bi bilo moguće da deklarirani lobist ima ugovor sa suprugom ili bilo kojim članom obitelji bilo kojeg saborskog zastupnika, a kamoli člana vlade. Toliko za sada, kompleksna priča koja će se sasvim sigurno i dalje raspetljavati. Hvala vam puno na gostovanju u Dnevniku. Hvala vama što ste me pozvali. Predsjednica današnjom službenom odlukom vlade više ne polaže nikakva prava na rezidenciju u Visokoj ulici. Na ovu sagu podsjetit će Mirela Bačić. Nakon što je u predizbornoj kampanji predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović obećala stolovati izvan elitnog Pantovčaka, kao alternativno i jeftinije rješenje predložila je državnu nekretninu i rezidenciju poznatiju pod nadimkom Visoka. Milanovićeva vlada, promptno nakon objave izborne pobjede Kolinde Grabar-Kitarović, transparentno joj je omogućila korištenje vile. Prijedlog odluke o davanju nekretnine u Visokoj kojom je upravljao Ured za rezidencijalne potrebe na upravljanju Uredu predsjednika Republike Hrvatske. Dobro, ko je za? Usvojeno. Istoga dana članovi HDZ-a konstatirali su kako rezidencija u Visokoj ulici nije adekvatna jer ne zadovoljava mjere sigurnosti potrebne za predsjedničku funkciju. Bio je to povod za otvoreno političko prepucavanje o tome je li predsjednica dala lažno političko obećanje. Pa ja bih rekao da se nadam da to nije dovođenje predsjednice u nezgodan položaj. Rezidencija Visoko je siguran objekat, bio je siguran za kraljice, kraljeve, predsjednika Tuđmana pa i u ovom trenutku. Ali očito da se gospođa predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović predomislila. Na istim, zakonom propisan način na koji je Milanovićeva vlada dodijelila rezidenciju predsjednici, godinu i pol kasnije Oreškovićeva vlada usvojila je i konstatirala kako sporna rezidencija više nema nikakve veze s predsjednicom Republike Hrvatske. Nekretnina u vlasništvu Republike Hrvatske na upravljanje urede predsjednice Republike Hrvatske i državnom uredu za upravljanje državnom imovinom. Da li si ko za riječ? Ako ne, molim da se izjasnimo ko je za. Odluke su donesene. Tomislav Boban objasnio je potrebu zašto država više nije željela da Visoka bude pod ingerencijom predsjednice Republike. Ona taj prostor nikad nije preuzela i faktički smo imali jednu zrakopraznu prazninu, jedan međuprostor gdje faktički nismo mogli koristiti taj prostor, a ured predsjednice taj prostor nikad nije preuzeo. Dakle, išli smo riješiti jedno stanje koje je bilo neodrživo. Bivši premijer Zoran Milanović nije iznenađen predsjedničinim kršenjem izbornog obećanja. Ja, vidjeli ste i sami što je govorila gospođa Kitarović i što je napravila, prema tome to je politički folklor u kojem više ne želim sudjelovati. Ali tad smo ispunili njezinu želju. Vila u Visokoj ulici u Zagrebu tako je transparentno vraćena Državnom uredu za upravljanje državnom imovinom, te će se koristiti u protokolarne svrhe. Mirela Bačić, N1, Zagreb.
Ratni pomoćnik ministra unutarnjih poslova Tomislav Merčep nepravomoćno je osuđen na 5 godina i 6 mjeseci zatvora jer nije spriječio ratni zločin u Pakračkoj Poljani. S obzirom na to da je kazna dulja od 5 godina, odmah nakon izricanja presude automatski je odveden iza rešetaka. Izricanje presude pratila je Vanja Kranic. 5 godina i 6 mjeseci. I to zato što je, kako je zaključio sud, dao prešutno odobrenje postrojbi poznatoj kao Merčepovci za zvjerske pljačke, mučenja i ubojstva Srba u Pakračkoj Poljani. Oni koji su to činili znali su da vi na tako nešto nećete reagirati. Iako na papiru to nije bio, sud ipak nije povjerovao Merčepu da on tim postrojbama nije zapovjedao. Svjedoci su govorili drukčije, a i sam se Merčep, dodao je sudac Majerović, o tome tada hvalio novinarima u intervjuima. I da ste, kako sam rekao, reagirali na prve događaje, niti sve ovo dalje se ne bi dešavalo i hrvatska povijest bi jednim dijelom izgledala bitno drugačije. Vi ste svojom pasivnošću i nerazumijevanjem tog zla potpuno svjesno ostali na potpuno pogrešnoj strani hrvatske povijesti. Merčepovci su prema optužnici na području Kutine, Zagreba i Pakraca od 52 uhićenih ubili 43. Troje se još uvijek smatra nestalima, dok je šestero preživjelo mučenja. Oni su i svjedočili na ovom suđenju. Nevjerojatno je kako su se neke osobe skrivale iza odora i znakovlja hrvatske policije i umjesto da su se kao većina pripadnika te postrojbe pošteno i teško i krvavo borili za svoju domovinu, oni su to vrijeme koristili da bi bezočno krali, otimali, neljudski mrcvari ljude, ubijali potpuno iracionalno i žene i muškarce i stare i mlade. Takvim postupanjem koje vi niste spriječili, a morali ste i mogli ste, počinjena je nemjerljiva šteta i oštećenim osobama, njihovim porodicama i bačeno je blato u lice hrvatske policije i države. Svaki zločin za sebe bio je katastrofa, nekoliko je puta istaknuo sudac koji je govorio i obitelji Zec koje je poistovjetio sa zločinima neprijateljskih snaga. Suđenje je bilo maratonsko, trajalo je više od 4 godine, više od 150 svjedoka je svjedočilo. A s obzirom da je kazna veća od 5 godina, Tomislav Merčep pravomoćnost presude čekat će u zatvoru. Pa je ravno iz sudnice odveden u Remetinec. Vi ćete pričekati tu, gospodine Merčep. Vrhovnom sudu se mogu obratiti i Merčepova obrana, ali i tužiteljstvo. Sud je pogrešio kad je ustanovio svojstvo Tomislava Merčepa kao faktičnog zapovjednika postrojbe na Pakračkoj Poljani. I temeljem toga je donio ovakvu odluku, naravno da ćemo se žaliti. Državno odvjetništvo je zadovoljno činjenicom da je optuženik presuđen za kazneno djelo stavljeno mu na teret. Presuđen je za veliku većinu događaja i oštećenika, mislim oko 4/5. Kada primimo pismeni opravak presude, vidjet ćemo u pogledu ovih koji su oslobođeni jasno razmotriti samu sankciju, odnosno kaznu. Više od 20 godina od ratnih zločina pala je tako i nepravomoćna presuda po zapovjednoj odgovornosti, a zagrebački sud istaknuo je i da su neki Merčepovci odgovarali za svoja zlodjela, dok su se neki izvukli. Ali da je ostala jedna grupa zločina koji nisu bili predmet ni ove optužnice, ni ovog postupka, a povezuju se s faktičnim zapovjedništvom Tomislava Merčepa. Riječ je o zločinima počinjenim na srpskim civilima u Vukovaru. Dokumenta pak ponovno ističe kako i toliko godina nakon rata svjedoci još uvijek osjećaju strah od iskazivanja, osobito u lokalnim sredinama gdje svjedoci žive i gdje je zločin počinjen. Vanja Kranic, N1, Zagreb. 50 osoba okupilo se na kiši na Markovu trgu kako bi iskazalo potporu ministru kulture Zlatku Hasanbegoviću, koji je, ističu, tjednima izložen javnom progonu i linču. Okupljeni su najavili da će visokim državnim dužnosnicima uručiti pismo potpore. Odlučili su se za skup podrške, kažu, kako bi ministru pružili podršku na istom mjestu gdje su svoj prosvjed održali kulturnjaci koji su prosvjedovali pak protiv ministra Hasanbegovića. Jedan od organizatora, Šefik Orlić, poručio je da ljudi trebaju shvatiti da je Hrvatska nastala 91. a ne nekakve 41. Božidar Alić pred okupljenima je pročitao i pismo koje će uručiti ministru Hasanbegoviću. Ovaj skup potpore za našeg ministra kulture i za sve druge domoljube koji cijene i poštivaju ovu domovinu Hrvatsku. A danas smo odlučili jer ovdje postoji jedno otvoreno pismo koje sam uručio 16.2.2016. godine, koje se vidi urudžbeni broj, ne, da skrenuo sam pozornost vladi i saboru Republike države Hrvatske da se te nepravde već jednom obustave i da se krenu. Pošto se ništa nije poduzelo po pitanju toga i dalje slijede linči tih takozvanih
vladini udruga koji ne misle dobro ovoj državi. Nakon maratonske rasprave, brazilski senat opozvao je predsjednicu Dilmu Rousseff. Vlast će prepustiti svojem potpredsjedniku Michelu Temeru. Podsjetimo, Rousseff je optužena da je manjak u proračunu iz 2014. pokrivala i zaliha državne banke. Za BBC je Rousseff izjavila da je nevina i da će braniti svoju poziciju. Ova će odluka bivšu predsjednicu natjerati na konačno suđenje koje će biti zakazano unutar 6 mjeseci. Uoči odluke, javnost je održala brojne prosvjede, a brazilska je javnost o mišljenju predsjednice Rousseff podijeljena. Ja sam protiv optužbe, smatram da nije legitimna. Mislim da su korumpirani svi iza sustava, a ne vođe poput naše predsjednice. Optužbu smatram pravednom. Zbog lošeg vođenja trebala bi biti smijenjena kako bi očuvali demokraciju. Filmom Woodya Allena Café Society otvoren je sinoć 69. filmski festival u Cannesu. Za Zlatnu palmu se pod pojačanim mjerama sigurnosti ove godine natječe 21 film, među kojima će najboljeg odabrati žiri pod predsjedanjem Georgea Millera. Na festival su pristigle mnogobrojne zvijezde, među kojima su George Clooney, Julia Roberts i Jodie Foster, koji predstavljaju novi film Money Monster. Mnogo se govori o politici, pa je tako Clooney na predstavljanju filma rekao da Donald Trump neće postati američki predsjednik. Sjedinjene Države, kaže, neće biti vođene strahom od muslimana i useljenika. On osobno kaže, nema ambicije u politici. Nemam interesa ući u politiku, no silno me zanima podrška ljudima u koje vjerujem, što sam i radio prije nego sam postao glumac. Ali ponavljam, nemam želju ikad biti izabran za neku funkciju u vlasti. Mislim da mogu potaknuti veće promjene sa stvarima koje sada radim. A sada osoba koja također nema ambicije u politici, međutim ima ambicije kada se vrijeme. Dobar večer. Nakon još jednog uglavnom oblačnog i kišnog dana. Naime, barem povremene kiše ili pljuskova bilo je u svim krajevima zemlje, najviše na Jadranu i područjima uz njega, gdje na ove jutrošnje brojke možemo dodati još 20 litara po četvornom metru koliko je palo u prvom dijelu dana, posebice u Dalmaciji. Preko naših krajeva premještao se frontalni poremećaj, a s njim je u jugozapadnoj struji stizao i vlažan i nestabilan zrak. Ipak, prema večeri, kiša je sa zapada postupno prestajala, a tijekom noći će se u unutrašnjosti i oblaci izdizati. Tmurnije na sjevernom, ali i većem dijelu južnog Jadrana, gdje mjestimice može pasti i još malo kiše. Zatim promjenjivije na zapadu i sjeverozapadu, gdje će i oborine biti najizglednije. Točnije na širem riječkom području, u Gorskom kotaru i na sjeveru zemlje može biti i lokalno izraženijih pljuskova praćenih grmljavinom. Poslije podne u sunčanijoj Slavoniji i Dalmaciji porast na oblake, pa može i u tim krajevima nakratko pljusnuti, vjerojatnije u samoj Zagori. Biće i razmjerno vjetrovito, puhaće većinom umjeren do jaki jugozapadnjak, u Dalmaciji sredinom dana ponegdje i jugo. Najniže temperature iduće noći u nizinskim predjelima uglavnom između 10 i 13, na moru i koji stupanj više od toga. Najviše dnevne temperature u većini krajeva od 19 do 22, a svježije će biti uglavnom u gorskim predjelima. Iako manje nego danas, ciklona će i sutra utjecati na osjećaj neugode kod većine ljudi. Stoga su mogući umor, razdražljivost i problemi sa snom. Promjenjivo i nestabilno nastavit će se i za vikend. Povremeno uz pljuskove i grmljevinu, najčešće na Jadranu i područjima uz njega. No češće i obilnije oborine očekujemo u nedjelju, osobito na sjevernom dijelu obale i njenom zaleđu, i temperature okretanjem vjetra na sjeverni osjetno niže. Tek ponešto stabilnije, uz povremeno više sunca, bit će početkom novog tjedna, ali zadržat će se svježe, posebice ujutro. Toliko o vremenu, ugodan vam nastavak večeri. A toliko i u Dnevniku. Ostanite svakako uz naš program. Gošća Presinga večeras u 20 sati je Sandra Švaljek, jedna od kandidatkinja za poziciju gradonačelnice grada Zagreba. Dnevnik u 22 priprema Ilija Jandrić, a sve najnovije vijesti pratite i dalje na našem portalu n1info.com. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.